Jedna stvar svima mora biti jasna. Kada je bio rat, mi smo sudjelovali u tom ratu na razne načine, od toga da smo trpjeli razne granate i čudesa pogotovo u nekim dijelovima i gradovima. Ljudi su radili svoj posao, znači unatoč granatama, liječili, držali škole, vozili hitne pomoći i tako dalje i tako dalje. A ja sam, kao novinar, bio na mjestima gdje su ljudi ginuli, pa sam mogao i ja poginuti, što eto, srećom nisam. Nisam nikakav heroj, heroj je onaj ko se zaista borio u rovu, a takvih je, nažalost, bilo puno manje nego što je kokošara lažnih invalida i branitelja. Potaknut sam jednim komentarom, gdje me pokušavaju isprovocirati stalno jednim te istim pričama o tome kako su neki hercegovci i bosanci spašavali Hrvatsku makar što. Spašavali smo je svi, svi mi koji smo ostali ovdje, koji nismo bili u Minkenu, jer jedna se država može obraniti ako je narod složan. I ako narod radi ono što je potrebno da se taj rat dobije. Prema tome nikakav slobodan praljak, meni nije donio slobodu, da pače taj je slobodan praljak čovjek sa narcisoidnim poremećajem osobnosti. I ono što je izveo u Hagu, on je osuđen kao ratni zločinac. Popivši taj otrov, nije ga popio za mene niti za ikakvu Hrvatsku, nego ga je popio zato što je narcisoidan i doveo je opet Hrvate u stanje nereda, svađe, sukoba, rasprava. Ne želim raspravljati, ne želim stajati uz bilo kakve ratne zločince. To ne dolazi u obzir. Niti je u moje ime itko dobio pravo da te zločine čini. Reći ću vam dakle otvoreno, pogotovo u onim dijelovima svijeta gdje sam rođen, iako tamo nisam živio, ali moji rođaci, moj otac, svi su oni u tom ratu sudjelovali i apsolutno ne dolazi u obzir da nas zastrašujete da nam namećete nekakve priče da nam pričate bajke o tome kako ste vi nešto jer niste ništa dakle ponavljam još jednom ili smo svi ili je nitko a sve ovo što se danas pokušava napraviti nekakve braniteljske udruge koje su nekakva paravojska nekakva parapolitička grupacija koja bi bez izbora pokušavala napraviti i nameće neprestano nama nekakva pravila, to ne dolazi u obzir. Ustavni poredak Republike Hrvatske niko neće rušiti, prema tome izađimo na izbore, pa izaberimo, izađimo na ulice, prijavimo skup, a ne da rušimo ustavni poredak, pa recimo da smo nezadovoljni, recimo da je ovo prljava izvitoperena zemlja bez budućnosti. Samo to, nikakve paravojske, nikakve sumnjivi tipovi, nikakvi ratni zločinci ne dolaze u obzir od takvih, molim vas, da se svi distanciramo, jer to je jedino što će nas dovesti u budućnost. Sve ovo je strava i užas, sve ovo su gluposti, sve dok budemo bez prestanka upravo slavili one koji to ne zaslužuju, ne zaslužujemo mi ništa, najmanje da imamo državu.